Hrvatska će u skupini igrati s domaćinom Švedskom, Ukrajinom i svjetskim prvakinjama Ruskinjama. Prolaz u drugi krug izborit će tri prvoplasirane ekipe, a to je cilj i naše reprezentacije. Poslije četvorotjednih priprema, posljednja provjera protiv Slovenije u petak uspješno je odrađena. Izbornik Josip Šojat, suočen s mnogim ozljedama, na prvenstvu vodi pet debitantica. Mi ćemo se za ovo prvenstvo opredijeliti za desetak igrača koji će podnesti glavni teret i u te igrače vjerujem. To su dakle najiskusniji igrači. Debitantica vam je u prvi sedam na desnom krilu Gaće, s obzirom da je Golubić povređena i ona će nam dosta faliti. Penezička, koja će sigurno imati jedno centralno mesto u obrani, i to je ono da ćemo imati već u tih sedam, početnih sedam, dve debitantice. A može se dogoditi da Grubišićka, mala golmanica Grubišićka, koja još nema ni 20 godina, dakle imamo tri igrača koji mogu konkurirati čak za prvi sedam. Uoči odlaska na europsko prvenstvo, Hrvatski rukometni savez potpisao je sponzorski ugovor s tvrtkom Metronet.